Dobro, evo, sve vas pozdravljam, dobrodošli na konferenciju za novinare. Evo, ovdje su s nama, znači, predsjednik kluba, gospodin Ante Sutton, naš dosadašnji prvi trener, ali kad je trener Damir Vujanović i novi trener, to je Očavi Jakša Vulić, pa evo, to je riječ da predsjednik kluba i kluba. Dobro, ja vas pozdravljam. Evo, vi ste već informirani da smo mi kao uprava zadnjih 10 dana, ja bih rekao tako, analizirali situaciju i otprilike razmišljali koji potez povući. Na jednoj strani, rekao bih, rezultatski gledano, ništa se nije desilo neplanirano, jer mi kad smo pred prijete sezone radili neki scenarij mogući negdje do sad smo i mi planirali da bi bile dvije pobjede, istina je da smo razmišljali da bi to moglo biti mega vizura. I solno kad ne Zvezda i Olimpija, ali opet to u sportu često puta biva, desaju se neke stvari neplanirane ili planirane. Ono što smo smatrali možda i na drugoj strani, svjesni smo težine rasporeda kojeg smo imali, svjesni smo i kvalitete naše momčadi. Znači, međutim, evo, malo analizirajući tu cijelu situaciju, došli smo do zaključka da mi trebamo probati nešto malo pojačati, ja bih rekao, prije svega, i pojačati kako stručni stožer, tako i igračkom kadru. Kad pričamo o pojačanju stručnog stožera, znači definitivno čim Damir Vujanović je sada ovdje pokraj mene, znači Damir Vujanović nije smijenjen, kao što je to desilo, recimo prošli tjedan Spakija ili ne znam ja Bajić, znači koji više nisu u klubu. Na kraju dogovor Vujanovića i mene još ljetos je bio idemo ići krenuti zajedno, pa ako vidimo da ne možemo, onda ćemo u datom trenutku tražiti pojačanje i rekao bih suprotno tom našem dogovoru i nekakvim našim promišljanjima iz uprave. Znači, došli smo na tu ideju i postigli dogovor s Jakšom Vulićem, znači da on bude naš prvi trener, a da evo, Vujo ostane i dalje, znači u stručnom stožaru, jer evo, kako smo to jučer u priučenju kazali, Vujo je sigurno mlad trener i živi u Širokom Brijegu i on je sigurno budućnost Širokog i sigurno će mu evo i dolazak Jakša, ja se nadam pomoći u njegovu, kao što mu je pomoglo i ovo vođenje ekipe u proteklom periodu, u njegovom trenerskom sazrijevanju. Isto tako koristim ovu priliku da se Vuji najiskrenije zahvalim, znači za dosadašnji dio posla kojeg je napravio. Ne smijemo nikako zaboraviti u kojoj situaciji je Vujo lani preuzeo momčad. Znači kad su na isto možda mnogi prosuđivali da nemamo šanse izvoditi opstanak, mi smo to uspjeli i evo, kako znate, došli smo bili u finale gdje nas je dijela jedna lopta od titule, tako da definitivno to se ne smije zaboraviti i evo kažem zahvalno za taj dio i evo drago mi je da je Vujo spreman i dalje, znači ići ovim nekim putem kojeg smo evo zajedno osmislili i zajedno kreirali. Na drugoj strani, uđe smo mnogi pitali zašto se odlučili da Jakšu Vulića, a toliko slobodnih trenera na tržištu. Znači, definitivno je da je trenera jako puno slobodnih. Međutim, mi smo išli gledati, znači, da pokušamo angažirati trenera koji prije svega pozna sredinu koju dolazi, koji pozna jednim dijelom naše igrače i koji pozna ligu koju mi igramo sada, a i ligu koju ćemo igrati nakon završetka ABA lige. Naravno i trener koji želi doći na ovakvu trenutnu našu situaciju rezultatsku, na spoznaju kakva je naša momčad i trener koji ima ambicije i koji vjeruje da tu nešto može napraviti. Evo, definitivno kad smo postavili te kriterije, Jakša Vulić je ispao, ja bih rekao tako, prva opcija i rekao bih da smo se jako brzo dogovorili, nakon par nekih razgovora jako smo se brzo dogovorili. S Jakšom definitivno imamo, ja bih rekao tako, ugodna iskustva, evo posjetit ću vas da je Jakša jedan od onih trofejnih trenera Širokog koji, evo, s kojim smo osvojili onu
ja bih rekao, neponovljivu titulu 2004. u Sarajevu i isto tako dva kupa, radio je našem omladinskom pogonu, prema tome sve više manje poznato i evo, ja sam siguran da ćemo mi svi zajedno, ponavljam ovo, svi zajedno, znači i uprava, i igrači, i treneri, da ćemo uspjeti napraviti, odnosno, ciljeve koje smo postavili za ovu sezonu, a oni nisu mali, oni su, znači, svakako opstanak u ABA ligi, oni su zajedno sa IGK-om osiguranje dva predstavnika iz iduću sezonu i oni su osvajanje titule prvaka koja bi nama olakšala put igranja i sljedeće godine u ABA ligi, da ne moramo plaćati pozivnicu i dovoljiti se neizvjesnom koju smo imali po ovaj godini. Tako da, evo, još jednom zahvalnost Vuji i još jednom dobrodošlica Jakši. Moja prva godina predsjednikovanja prije 10 godina je bila kad Jakša prvi put došao u Tuvu i napravili smo zajedno puno toga i ja se nadam da ćemo i ovoga puta, iako smo svi svjesni složenosti situacije u kojoj se nalazimo, prije svega kvalitete natjecanja i kvalitete naše moće. Evo sad bi dao riječ Daniju, s obzirom da je on evo izgurao ovaj dio do sada, evo nekoliko riječi da kaže. Prije svega pozdravljam sve prisutne, znači evo i predsjednik je rekao, ja bi samo znači nadodao da se zahvaljujem upravo što je imala i lani na polu sezoni i ove godine na početku sezone povjerenja da mi dao u ruke ekipu, znači koja bila, nije bila u nimalo lijepoj situaciji. Prošla godina je završila kako je završila. Ove sezone smo krenuli sa pomlađenim sastavom u okviru nekih financijskih mogućnosti. Pokušali smo napraviti, krenuli smo odlično sa dvije pobjede Crvene zvijezde i Olimpije. Međutim, došlo je do 5 uzastopnih poraza i sigurno da je nešto trebalo mijenjati. Odluka uprave je bila ta da se pojača stručni stožer. Isto tako, ja sam prihvatio prijedlog uprave kluba da ostanem u tom stručnom stožeru, da pomognem koliko mogu, s obzirom da sam već 3,5 mjeseca s tom ekipom, s nekim momcima i duže od prošle godine, i sigurno da dolazak Jakše Vuća na mjesto glavnog trenera i njegovo iskustvo da će sigurno pomoć i meni da se još educiram i steknem iskustva i sigurno da će napraviti jedan pozitivni šok među igračima, da se skupimo svi, da pokušamo u prvoj sljedećoj utakmici protiv Krke u nedjelju da ostvarimo pobjedu, da se napunimo samo pouzdanjem, jer sad nas očekuje neću reći lagani, ali protivnic s kojima možemo igrati, sigurno da s pobjedom protiv Krke bi mi krenuli tom uzlaznom putanjom i ja vjerujem da će igrači kojima se i ovom prilikom zahvaljujem na odličnoj suradnji ova 3,5 mjeseca gdje smo imali stvarno dobru komunikaciju i dobru suradnju. Mislim da će igrač se izvući više od 100% svojih mogućnosti za ovu prvu utakmicu i da će nastaviti dalje raditi odlično kao što su i do sada radili i nadam se jednom dobrom pobjedničkom nizu koji bi nas približi onome što svi priželjkujemo, a to je opstanak u ABA ligi. Isto tako, ja bi ovim putem i zahvalio se navijačima koji su nas nosili i do ove dvije pobjede, isto tako koji su nas podržavali i na minus 20 protiv Budućnosti i protiv Partizana i sigurno da će oni u budućnosti puno značiti našim igračima i našoj ekipi kao 6. igrač tribina, kao što su i do sad, i kažem ovim putem bi još jednom zahvalio. Evo, Jakša, izvoli ti svoj uvod, s tim da možeš malo dobiti duje i malo kraći jednu predsjednika. Pa ništa, evo, jučer smo odradili jedan trening i taj uvodni sastanak. Situacija je manje više poznata svima. Znamo koliko je bilo na uvodu već u sezonu oko skupljanja pozivnice, znamo koliko kvalitetna liga se igra. Ove igrače manje više ja jako dobro poznajem. Prije svega rekao da je to dosta mlada momčad, mlad tim. I ova situacija u kojoj su oni sad našli nakon ovih 5 uzastopnih poraza je za njih prvenstveno psihološki dosta teška i to je ovaj dio na kojem moramo
najviše poradili do utakmice sa Krkom. S obzirom na njihovu mladost, jasno je da oni moraju igrati sa ekstra motivom, sa ekstra energijom i na taj način parirati momčarima koji su i po budžetu iznad nas i ako ćemo po iskustvu iznad nas i na kraju krajeva i po nekakvoj trenutnoj košarkaškoj kvaliteti iznad nas. Treba će nam tu naravno i pomoć gledatelja, jer mislim da imamo obavezu svi prema gradu, prema klubu, da se napravi sve da Široki zadrži kontinuitet ABA lige. Neće naravno to biti ni malo lako, moramo ići utakmicu po utakmicu, dizati se u svakom segmentu i obrambenom i napadačkom i u ovom psihološkom. A ono što je najvažnije, mislim da ova momčad i ti momci da su dobro birani, sa nekima su potpisani dugoročni ugovori na 3 godine, to su sve momci postigali po reprezentacijama mlađih uzrasta Hrvatske i koji definitivno imaju potencijal. Koliko brzo će oni taj potencijal pretvoriti u kvalitetu, to ovisi o tome kako će dobro trenirati, koliko će kvalitetno raditi, ali u svemu tome ću i ja kao trener i cijeli staff i naravno klub napraviti sve da se taj prelazak potencijala u stvarnom kvalitetu dogodi što prije. Već sam obavio početne razgovore sa nekim od igrača, do kraja ovog tjedna ću odraditi individualne razgovore sa svima njima. Osim tog malog opterećenja zbog tog niza poraza, ja drugih problema tu ne vidim. Radit ćemo na poboljšanjima detalja igre i napadačke i obrambene, i ono što je naravno samim svojim dolaskom, mislim da ne vjerujem u tu ekipu, vjerojatno ne bi se ni prihvatio ovo posao. Znači, ja vjerujem da ta ekipa može igrati kvalitetnije i da može odraditi posao koji, i zadatak koji je pred njih postavljen. Znači, to u razgovorima sa klubom, mi smo prošli sve opcije i ovu prvu opciju, znači osiguranje opstanka, i razgovarali smo i scenarije i ovo druge, ali za sad bi se zadržao samo, znači, na ovom prvom dijelu. Znači, napraviti se sve da se zadrži status ABA ligaša. Da se dugo čuju priče kako postoji mogućnost dolaska nekih novih igrača, što vi u klubu smatrate, je li već vrijeme da se pojača igrački kadar, možda ponajprije na poziciji centra i poziciji šutera, jer jedno opće mišljenje kako je Široki nekako najtanji u dosadašnjem dijelu sezone na tim pozicijama, ili sad za sad ne mislite ništa mijenja? Pa vidite ovako, sigurno kad smo slagali ovaj momčad, vodili smo se nekakvim kriterijima i kao što to uvijek u životu bude, neke stvari dobro napravite, neke stvari loše napravite. Sigurno ovo je što je Jakša rekao, koncepcija momčadi gdje od sadašnjih 13 igrača 10 ima višegodišnje ugovore i nešto što je definitivno plus Širokog. Sigurno, evo i jučer i Vujo i ja kad smo imali razgovor i kraj ovo što ste vi rekli, slažemo se svi da su te dvije pozicije trenutno pozicije koje ne daje ono što se tu očekuje i možemo sigurno reći da smo mi tu možda u toj selekciji fiksali. Međutim, to je opet kajem sastavni dio života i mnogo veći klubovi sa mnogo većim budžetima i novcima na raspolaganju rade greške, pogledamo samo Igu Keu, već je promijenila ne znam koliko 4-5 igrača. Sigurno je da mi imamo i već mi, rekao 15-20 dana, intenzivno češljamo tržište i tražimo igrača koji svojom kvalitetom bi mogao doprinijeti i podići našu igru na višu razinu, a ujedno opet na drugoj strani znamo naše skromne i minimalne financijske uvjete i to sad jednostavno pogoditi, povezati jedno s drugim, da kvalitetnog igrača za mali novac nije jednostavna stvar. Kad smo prije, možda nakon Partizana, vidjeli da nešto mora mijenjati, onda smo kazali, idemo sad ići vidjeti šta ćemo napraviti u tom stručnom stožeru, pa ćemo onda zajedno sa trenerom to raditi. I sigurno je da je jedna od stvari koju s Jakšom smo već započeli od onog trenutka kad smo se dogovorili da je on naš trener, preksinoć mi smo već Jakši proslijedili nekakve ponude toga što imamo i nešto već stiže i nešto smo opet sinoć aktivirali. Tako da je za očekivati da ćemo mi u narednom tjedan, dva dana, da će bar jedan igrač doći
u široki i da ćemo tu probati nešto mijenjati. Da li ćemo nekoga otpuštati, da li ćemo nešto dati na poslugu, to je sad nešto što je otvoreno, ali definitivno novi igrač mislim da mora doći. Isto tako mogu kazati da se nama nudi jako veliki broj igrača, zanimljivih igrača, igrača sa NBA iskustvom. I evo kad je sad stvarno prije svega zadatak na struci, da proba procijeniti ko je od tih igrača, ko je to ko nama u ovom trenutku može najviše dati. Isto tako ne smijemo gomilati, najviše se nudi Amerikanaca, a naravno ne smijemo gomilati taj broj Amerikanaca iz tih razloga. Bilo bi dobro kad bi bilo i neko domaće rješenje, ali nažalost takvih baš nema puno jer su svi više manje angažirani, tako da evo, sigurno narednih tjedan ili dva dana će biti promjena greškom pravcu. Dobro, evo kad ste spomenuli Amerikanci, da se nadoveže na ovogodišnji Amerikanci u rosteru naše momčadi, drugi koji je došao, Coles, možda najveće razočaranje, nekako od njega se puno očekivalo na takav da se način predstavilo kao jedan pravi istinski šuter, a u dosadašnjem dijelu sezone nije ništa odigrao, on ima trogodišnji ugovor, potpisan s klubom, jel tako? Jesu. Pa evo, kakva je situacija, razmišljate li o prekidu te suradnje ili ćete ga još neko vrijeme zadržati? Pa tu će ipak konačnu riječ dati trener, znači evo kad Jakša odradi s njima nekako treninga i odradi možda ne znam utakmicu jednu ili dvije, Jakša će tu dati svoju zadnju riječ, ja bi tako rekao, a mi ćemo onda vidjeti što bi bilo najbolje. Ja jer mislim da taj igrač ima neku svoju perspektivu, samo je pitanje je li za njega rang ABA lige nešto što je u ovom trenutku preveliko i da li neka druga varijanta s njim posude ili bilo čega drugo u neki niži rang u ovom trenutku ima smisla kako bi ga se opet na kraju sezone i iduću sezonu vratio. Tako da su tu sve otvorene opcije i mislim da kada mi odmoreli se te dana će dati odgovoriti na to pitanje. Probat ćemo napraviti sve da bude i Vuk City ocjen. Ja mogu reći sa svoje strane da mislim da za sad nećemo ništa mijenjati dok ja ne vidim reakcije igrača na terenu i kako oni reagiraju, pa ćemo onda biti nešto pametni. Zato sve ove kalkulacije, je li to pozicija šutera, je li pozicija centra, vi ostavili po strani, svi će oni dobiti priliku. Izuzetno me raduje što već kroz ova dva treninga osjeti se da je u momčadi dobra atmosfera što se tiče nekakve kemije i unutarnjih odnosa, da tu nema apsolutno nikakvih problema. To je već vrlo bitan preduvjet da mi možemo napraviti kvalitativni iskorak u svakom pogledu. A o tim eventualnim promjenama, nakon što svi od njih dobiju priliku i kroz trening i kroz utakmice, onda ćemo biti nešto, možemo biti malo precizniji i bit ćemo svi skupa pametniji. Ma li još pitanja? Ako nema, evo, možda koju riječ na prvom suparniku, iako je možda prerano, nije još iskautiran, ali evo, oba trenera su tu na neki način u ligi. Ili Glasat Krka, aktualni prvak Slovenije, i oni su određeni na krizi, izgubili su kuću zadnju utakmicu Cibone, ovdje dolaze u Meriju. Možete li nešto? Možemo reći o Krki, nema sumnje da i oni imaju određene probleme oko igračkog kadra, imaju dosta problema sa ozljedama. Ne znam koliko je pouzdana ova informacija, navodno po nekim informacijama je playmaker Amstrad je malo teže ozlijeđen i on će malo duže izbivati, ali vidim da je zadnju utakmicu protiv Cibone se ozlijedio i Hukić. Naravno da s njima dvojicom i bez njih dvojice to nije ista momčad. Mi ćemo u sklopu nekakve pripremaju, dosta imaju dobro kvalitetnog trenera, ali mislim da je to momčad protiv koje mi na domaćem terenu prije svega moramo igrati sa puno energije i to je ono što nas u susretu protiv Krke, koja ima nekolicinu kvalitetnih, ali nešto starijih igrača, treba biti naš adut, naš forte, a i inače ćemo težiti takvoj vrsti igre, baš zbog mladosti koja krasi momčad širokog, i ako mi odigramo na energetski visokom nivou, mislim da će Krka sa tim suženim rosterom teško moći isprati takav ritam. Ono što je do sad očito je da oni igraju na mali broj poena, primaju vrlo mali broj
Koševa obrambeno se dobro pripreme za svakog protivnika, ali mislim da ima tu točki u njihovoj obrani koje se mogu napadati. Naravno da ćemo kroz pripremu, imamo dovoljno vremena, radi to kvalitetno i spremni dočekati tu utakmicu. Naravno, ne treba naglašavati koliko je ona bitna nama, ali isto tako je bitna da li će oni dovesti kojeg igrača. Po portalima se tamo spominio Sani Bečirović da će ga angažirati ili ne, možda je prerano o tome razgovarati. Međutim, ja bih se više pozabavio ono stanjem u našoj momčadi, radu na našoj igri, popravimo nekakve detalje i ovu energiju koju stalno pominjem bude na visokom nivou. Mislim da onda ne trebamo strahovati. I to je nešto, to je minimuma koja ova momčad mora ispuniti, znači da pokaže srce, volju, želju i onda se za rezultat ne treba bojati. Rekao bih tako da bi javno apelirao na vodstvo ABA lige da se pozabavi i rješenjem ove situacije koja se desila u Podgorici. Zašto to govorim? Znači, prije svega vidim da sad idu neke inicijative, znači da je ABA liga uvede, znači ovaj sustav za kontrolu isteka vremena, ne znam, znači ovo što ima NBA liga, što ima Euroliga. Zašto to govorim? Jer se izravno tiče i nas. Znači, kao što znate, mi sa Slovenijom vodimo tu borbu za taj koeficijent. Vrlo lako se može desiti da ako se ova utakmica prizna pobjedom Olimpije, da na kraju sezone ta jedna utakmica bude odlučivala koja će zemlja imati bolji koeficijent i da u tom slučaju, ne znam, BiH, znači spane na jednog predstavnika. Prema tome, to se možda ovako čine ili ne čine male stvari, ali stvari koje su jako bitne i mislim da ABA liga mora povesti računa o tim stvarima, jer kažem, to na kraju može nekoga skupo koštati. Pa evo, i u kontaktu smo sa ljudima iz budućnosti, kao što znate, sportski smo prijatelji, koristimo priliku prije svega ne da kažemo da nešto treba odlučiti ovako ili onako, ali da se te situacije koje su sastavni dio sporta i vidimo da se u zadnje vrijeme sve češće te trice ili poeni sa istekom vremena dešavaju i oni često puta odlučuju o pobjedniku, mislim da na to već treba staviti veći akcenat i to riješiti da se buduće takve situacije ne dešavaju. To su znači mi bez prvi, to je sad najvažno, jedan i dva. Sve u redu. Dobro, ako treba ništa više, hvala vam lijepo.